Pa moja supruga je zaposlena i prijavljena sve u skladu sa zakonskim okvirom, kao i brojni drugi djelatnici u privatnim firmama, u kako privatni poduzetnici posluju, i tu ne vidim apsolutno ništa sporno. Ne, uopće nije varanje države. Varanje države je kad je nešto protuzakonito. Onda je to varanje države. Ovo nije protuzakonito, ovo je u skladu sa zakonom i ne može nikako biti varanje države. Želim reći da je zaposlena na radnom mjestu i sa uvjetima koji su u skladu sa zakonom. Poslovna zajednica i poduzetnici u istim ili sličnim situacijama se ponašaju, ja vjerujem, u velikom dijelu potpuno isto. S druge strane, ja sam u velikom dijelu svoje poslovne karijere plaćao iznimno visoke poreze na dohodak, doprinose i tako dalje, i nisam se na to žalio, opet zato što je to bilo u skladu sa zakonom.